Sljedeći ide najviši pa najmanji, pa ćemo tako malo šarati. Kako su očekivanja od suradnje liberalnih stranaka oko zajedničkog izlaska? Dakle, ono što morate znati da je 2024. godina jedna vrlo interesantna godina. U toj godini ono što zasigurno znamo su dvije činjenice. To je da će biti europski izbori u svibnju i da će biti predsjednički izbori krajem te godine. Prema tome nije ništa neobično da se stranke koje imaju iste ili slične programe, iste ili pripadaju istoj ili sličnoj grupaciji okupljaju, dogovaraju i razmišljaju. Dakle, liberalne stranke u Hrvatskoj su članice ALDE skupine na razini Europske unije i logično je da se okupljamo i da razgovaramo što u Hrvatskoj, ali i na razini Europske unije su redoviti sastanci u Briselu, a i drugdje, i da vidimo što treba napraviti, s kojim programima, s kojim idejama izaći van i da europske izbore odradimo kako treba. Neke ti stranaka su u suradnji s vladajućima, dakle, učinio su vladajuće garniture, je li to prepreka? Pa gledajte, ako uzmete što je sve prepreka, onda nikad niko neće sjesti zajedno za stol. Ja mislim da trebamo vidjeti koji nam je zajednički nazivnik i da li zajedno možemo sjesti za stol i razgovarati sa konačnom idejom što želite i što hoćete napraviti. Naša ideja, kad je vezano uz europske izbore, je zaista da imamo europarlamentarca koji će biti član ALDE grupe kao što imamo i sad, koji može zastupati određene ideje i ideje naših strana. A kad je riječ o našim parlamentarnim izborima, dakle izborima u Hrvatskoj, moramo vidjeti koji je to najbolji model, koji je to najbolji način. Kao što vidite, ako postoji mogućnost da se okupimo oko zajedničkih ideja, a vidite da se kontinuirano okupljamo, to su već naznake nekakvog, ja bih rekla, dobrog vjetra, pozitivnog vjetra koji može zapuhati i ovim prostorima. Dakle, očekujete javljanje za parlamentarne izbore? Pa ono što ja očekujem da sjednemo za stol i da razgovaramo. Znate, mi u startu, ako krenete u startu, što sve je različito, nikad nećete sjesti zajedno za stol i razgovarati. Ali ako u startu kažete koje su vam ideje, koje su vam programi, što je zajedničko, što želite postići i koji vam je zajednički cilj, onda se može sjesti za stol, razgovarati i vidjeti koji je to model i koji je to način da polučite najbolji mogući uspjeh. Pri tom, treba zaista gledati što se dešava u Europi. Treba gledati što se dešava u Poljskoj, što se dešava u Mađarskoj. Vidimo ove izbore koji su bili u Italiji. Moram vas podsjetiti, ne tako davni izbore koji su bile u Francuskoj, gdje je ta ekstremna desnica puhala je za, da tako kažem, za vrat Macronu. Prema tome, o tome svemu treba voditi računa. To je naša odgovornost, to je naša zadaća i o tome zaista svi ozbiljni će tako postupiti i tako napraviti. Kako vidite razrešenje situacije oko ravnatelja vojne SOA-e? Hoće li premijer potpisati i kako će se onda kasnije dogovoriti, s obzirom da po zakonu ministar obrane predlaže novog kandidata? Dakle, živimo u zemlji u kojoj je kontinuirano povijesno bila dva brežuljka i teško su se ta dva brežuljka dogovarala. Ali uvijek je postojao nekakav most i uvijek je u nekim prijelomnim situacijama i s jedne i s druge strane se gradio taj most suradnje gdje bi ih došli i dogovorili se. Ovo je jedna od takvih situacija. Nitko od njih ne živi na svom brežuljku u kuli da ne surađuje sa drugim. I mora se sjesti i mora se dogovoriti. Jačanje mišića, bildanje mišića, pokazujući tko je pametniji, zgodniji, ne znam što sve ne, mjesto je negdje drugdje. Ali ako je odgovorno za ovu državu, onda sjesti sa stol i dogovoriti se i prelomiti sve ono što je po putu neko nekom rekao.